Sjedinjene Američke Države su se zaglibile u ukrajinskom sukobu i ne treba očekivati da će Rusija izgubiti, pošto su Rusi pobedili Hitlera i Napoleona, izjavio je kandidat Republikanske partije za predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump. Biden kaže, nećemo se povući dok ne pobedimo. Šta će biti ako oni pobede? Oni to rade, bore se. Neko mi je rekao pre neki dan, oni su pobedili Hitlera i Napoleona, oni se bore, rekao je Trump na konvenciji u Georgiji. On je dodao da su američki predsjednik Joseph Biden i potpredsjednica Kamala Harris uvukli Sjedinjene Američke Države u sukob u Ukrajini i da ne mogu da se izvuku iz njega. Video sam kako kaže, pobedit ćemo, zaglavljeni smo u ovom ratu. Ako postanem predsjednik pregovarač, uradit ću to, izvući ćemo se, obećao je Trump. Prenosi portal alo.rs.